Srdačan pozdrav. Moje ime je Tomislav Jadan i ja sam ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo Krapinsko-zagorske županije. Svake godine s početkom proljeća započinju aktivnosti vezane sa upisom nove generacije djece u prvi razred osnovne škole. Sistematske preglede djece dorasle za upis provode timovi školske medicine Zavoda za javno zdravstvo, kojih je u našoj županiji 4. I to u Krapini, Zlataru, Oroslavlju i Zaboku. Upoznajmo se s njihovim radom. Tim školske medicine čine liječnik, specijalist školske medicine i medicinska sestra. Oni će pratiti vaše dijete od upisa u školu do završetka školovanja kroz preventivne odgojne mjere zdravstvene zaštite školske djece, što uključuje sistematske preglede, namjenske preglede, cijepljenja, savjetovališni rad i zdravstveni odgoj. Ukoliko je vaše dijete bolesno i nadalje hodate kod svog izabranog liječnika obiteljske medicine, odnosno vašeg pedijatra. Prilikom upisa u školu potrebno je procijeniti psihofizičku zrelost vašeg djeteta. Za to je nadležno povjerenstvo kojeg čine osim nas liječnika i pedagog, psiholog odnosno defektolog, te učitelj osnovne škole u kojem će vaše dijete biti upisano. Stoga kronološka dob nije jedini kriterij za upis u školu. Sistematski pregled prije upisa u prvi razred počinjemo otvaranjem zdravstvenog kartona školske djece koji će pratiti dijete od upisa do kraja školovanja i u njega upisujemo sve sistematske preglede i cijepljenja. U karton unosimo cijepne podatke, podatke iz obiteljske i socijalne anamneze te podatke o trudnoći i porodu, dosadašnjem psihomotornom razvoju, alergijama, preboljenim zaraznim bolestima kao i dosadašnjim težim bolestima vašeg djeteta. Nadalje, mjerimo tjelesnu visinu i težinu djeteta, radimo kontrolu vida i sluha, te ocjenu razvoja govora, procjenu grafomotorike, percepcije, psihičkog razvoja i orijentacijsku procjenu emocionalne zrelosti. Nakon toga slijedi detaljan klinički pregled uz pregled vanjskog spolovila, interpretaciju nalaza krvne slike urina te nalaza stomatologa. I na kraju, ukoliko postoji medicinska indikacija, upućujemo dijete na daljnji specijalistički pregled. Nakon sistematskog pregleda dijete ćemo docijepiti po kalendaru cijepljenja protiv dječje paralize, odnosno ospica, zaošnjaka i rubeole. Kako bi nam olakšali i ubrzali unos podataka, molimo da sa sobom ponesete zdravstvenu knjižicu i cijepnu knjižicu. Nalaz laboratorija, nalaz krvne slike i urina koji ne smije biti stariji od 6 mjeseci. Potvrdu stomatologa o zdravstvenom stanju zubiju vašega djeteta i ukoliko posjedujete kakvu medicinsku dokumentaciju, da nam i to dostavite na uvid da se možemo registrirati u zdravstveni karton djeteta. Polazak u školu je veliki događaj u životu djeteta i za roditelja predstavlja novi izazov roditeljstvu. Postavlja nove zahtjeve pred obitelj u emocionalnom, društvenom i spoznajnom smislu. Djeca se danas kroz predškolske programe pripremaju na taj veliki iskorak, ali je podrška roditelja nezaobilazna i ključna za dobru adaptaciju, u konačnici uspjeh u školi. Predvještine čitanja i pisanja koje djeca usvajaju u igri, neopterećeni uspjehom, u školi dobivaju novu dimenziju i nadogradnju. Takav stav i pogled treba zadržati i onda kada krenu u prvi razred.